Dakle, u trenutku kada nam pišu studenti, kada nam pišu učitelji, kada nam pišu profesori, kada nam pišu ljudi koji su u strahu za svoju egzistenciju i posao, zato jer ih se protuustavno tjera, dakle, na nešto što ne žele, kada ne znamo uopće kako će funkcionirati ovo, prvo je bilo od ponedjeljka, pa su vidjeli da zapravo ništa nisu pripremili, sad govore od utorka, znači ja postavljam pitanje, mislim da je to zadatak i to bi trebao biti zadatak i vas kao medija, da postavite pitanje kako će se ljudi moći testirati o trošku države, kako će im država refundirati troškove. I to je ključno pitanje, na koji način će ljudi moći dolaziti na svoje radno mjesto, na koji način će im se refundirati troškove. A ono što je MOST tražio, i mislim da je to najbolji način, s obzirom da su brojke dosta velike, da barem mjesec dana testiramo sve. Već se u ozbiljnim medicinskim časopisima piše o tome da je ovo epidemija cijepljenih. Danas je gospođa Bubaš izjavila da necijepljeni 20%, odnosno 20 puta više šire virus. To je 20 puta, da cijepljeni 20 puta manje šire, da, u pravu ste. Ozbiljna relevantna istraživanja Imperial College govore da to nije točno, da je to u općoj populaciji se svodi gotovo na isto. A mi imamo situaciju sada da s našim bolesnicima, dakle sa ljudima, dakle starijima, da im pristupaju osobe koje su kao cijepljene, a sigurne. Isto tako, nitko ne postavlja pitanje preboljelih. Znam jednu osobu, dakle prije 4 mjeseca se cijepila, dobila je koronu. Njoj je COVID potvrda, zato što je cijepljena, vrijedila godinu dana. Kada bi sad tražila, dakle, COVID potvrdu, ona bi joj vrijedila samo do 5. mjeseca. Dakle, kraće nego s ovim cijepljenjem, a vidjeli smo koliko je to cijepljenje zaštitilo od same zaraze. Dakle, nakon 4 mjeseca je ponovno bila zaražena. Zašto se diskriminira preboljele? Zašto njima COVID potvrda traje samo 6 mjeseci, traje godinu dana za prelazak granice, ali zašto im traje u Hrvatskoj samo 6 mjeseci? Kada znamo već sada, a to i brojke pokazuju, da je manje preboljelih ponovno dobilo koronu nego cijepljenih. Dakle, to su pitanja i morate ih i vi isto tako postaviti. Radi, dakle, sve su to naši građani, ne trebamo se dijeliti, dakle, ljudi su se cijepili u strahu za svoje zdravlje, te ljude treba poštovati. Isto tako treba poštovati ljude koji su preboljeli, treba poštovati ljude koji iz ko zna kakvih razloga, zdravstvenih, ovi ili onih, nisu se odlučili na cijepljenje. Nisu ti ljudi svi nekakvi luđaci, dakle, koji imaju nekakve sulude argumente. I u ostalom, sad brojke pokazuju u Hrvatskoj da veliki dio populacije, znači to je ogroman dio populacije, ispod 50 godina, za njih je ova bolest, znači to nam brojke pokazuju, potpuno neopasna. Zašto tjeramo na cijepljenje djecu, zašto tjeramo na cijepljenje studente, dakle za to nema nikakvog razloga.